Hvala lijepa. Prije svega htio bih zahvaliti stranci Most i gospođi Selak Raspudić što su se dali truda i sastavili ovaj dokument koji smo eto, svi skupa, cjelokupna opozicija podržala, jer jednostavno ovome treba doći kraj. Ja sam već nekoliko puta u zadnjih par dana, ali dulje vrijeme to govorim, da se Hrvatska uvodi u puzajuću tiraniju. I ta riječ je danas i bila spomenuta ovdje i to jest tiranija kad se saborskim zastupnicima ne dopušta da govore. Da govore. A to ne dopušta im se zahvaljujući ovakvom poslovniku. Vi nemate ni jednu drugu mogućnost nego šutjeti, ne dolaziti na svoj posao ili napraviti scenu kao što sam to napravio ja. Dakle, to je ono što HDZ želi. Nas sve ostale prikazati kao nesposobnim divljacima, jer eto, jedino su oni ti koji su odgovorni i mogu voditi državu. Znači, to neki rade suptilno, kao što to radi gospodin Sanader, koji mirno, staloženo radi svoj posao, a neki iskompleksirano, kao što to radi gospodin Reiner ili gospodin Jandroković. Saborski zastupnici moraju govoriti upravo zbog toga jer za to primamo plaću. Meni je dosta više poruka, stotina poruka ili komentara ljudi koji kažu svi ste isti, što vi tamo radite uopće. Ljudi ne znaju i moraju znati da nam HDZ zabranjuje govoriti. Dakle, de facto nam zabranjuje govoriti. I sve ono što govorimo, što govori opozicija, neovisno desna ili lijeva, sve to skupa ide njima kroz jedno uho unutra, kroz drugo uho van. I to je tragedija hrvatske demokracije. Ja se usuđujem reći da je veća demokratičnost i veća razina parlamentarnosti bila u sastavu Sabora Socijalističke Republike Hrvatske, koji je bio jednopartijski. Dakle, HDZ želi jednopartijsku državu, a demokracija je za njih samo, smokvin list na tiraniju koju provode sve više i više, a posebno ju provode od afere INA, u kojoj, ne afere, nego od pljačke u INI, gdje su maznuli više od milijardu kuna i nikome se ništa za sada nije dogodilo, niti očito neće, a pitanje je koliko tih afera ima. Dakle, to je vidljivo da se od te afere tiranija pojačava, od te afere se dižu replike HDZ-ovaca koji sjede tamo s desne strane sabornice, svi u jedan, dakle, svi se javljaju za riječ da bi na dodatni način zagušili bilo kakav glas opozicije i to se mora mijenjati. Čuo sam da postoje neki određeni argumenti vladajućih kako je tako sada kasno, izbori su blizu, nikad nije kasno za promijeniti nešto na bolje, a izmjena poslovnika sutra, već sutra bi značajno poboljšala situaciju u hrvatskom parlamentu, značajno poboljšala percepciju javnosti prema svim saborskim zastupnicima i značajno poboljšala vidljivost onih prema onima koji će odlučiti tko će dalje nastaviti voditi Hrvatsku. Opozicija u bolju budućnost ili HDZ dalje u propast. Hvala lijepo.